Naši partneri su građani Rovinja kojima jesmo i želimo biti na usluzi kroz ovaj ravnopravni odnos. Iz iskustva znamo da građani cijene ono što činimo kao politička stranka i kao vodstvo lokalne zajednice, kazao je uoči potpisivanja sporazuma Milan Mihovilović, predsjednik Rovinjske podružnice IDS-a. Dosadašnja suradnja potpisnika jamstvo je da će i u narednom 4-godišnjem razdoblju rješavati pitanja koja se tiču sugrađana talijanske nacionalne manjine, ali i pitanja upravljanja u Rovinju, a tomu u prilog ide i činjenica da je od samog početka kandidatu za gradonačelnika Giovanniju Sponzi uz bok kandidat za dogradonačelnika talijanske narodnosti Marino Budicin. Složili su se danas sugovornici. Zajedno se borimo za one vrijednosti koje su utkane u programsku deklaraciju IDS-a i zajedno ćemo raditi dalje na dobrobit našeg grada. Možemo li onda navesti neke od vaših zajedničkih interesa? Napredak ovoga grada u interesu svih građana. Nakon usaglašavanja radnih grupa obiju strana 18. ožujka, sporazum je nakon otvorene i konstruktivne rasprave jednoglasno prihvaćen na zajedničkoj sjednici Vijeća zajednice Talijana grada Rovinja kao legitimnog predstavnika rovinjskih Talijana te sastavnog dijela Talijanske unije i Vijeća talijanske manjine grada Rovinja kao pravne osobe konstituirane na temelju odredbi Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina u Republici Hrvatskoj. A danas su potpise na njega stavili Iveta Volčić-Žufić, predsjednica Vijeća talijanske nacionalne manjine grada Rovinja, Elio Privilegio, predsjednik Vijeća zajednice Talijana iz Rovinja i Milan Mihovilović, predsjednik Rovinjske podružnice IDS-a. Zajednica Talijana grada Rovinja ima program i ciljeve koji su zajednički i u mnogome istovjetni s Istarskim demokratskim saborom, podružnicom Rovinj, te će rezultati ovog sporazuma poštovati zajedničke programe i interese. Ovakvi su sporazumi, zaključeno je, u proteklih 15 godina polučili pozitivne rezultate za cijelu rovinjsku talijansku zajednicu, a očituju se ne samo u obostranim odnosima, već u svakom segmentu javnog, kulturnog i društvenog života.